Dragi prijatelji, lijepo pozdravljeni. Danas smo na posjeti, baš na želju naših gledatelja, emisije Potputi u Franjevačkom samostanu na Petričevcu. Lijepo pozdravljam Marijana samostana Petričevca, fra Ivo Orlovac, Simanija. Uvijek hvala. Drago mi je da ste sa nama i da ste si uzeli vrijeme i vjerujem da ćemo u toku emisije dosta stvari upoznati. Možda bih vas na početku pitao da se našim gledateljima kratko predstavite. Pa eto, hvala i vama što ste našli vremena i načina da dođete ovdje na Petrićevac. To je mjesto u sastavu Banja Luke, nekih otprilike 3 km od samoga središta grada. Mjesta gdje Franjevci imaju svoj samostan preko 100 godina. Ja sam eto guardijan ovoga samostana. Vi znate kod nas, fratara, da je to promjenjiva služba, da otprilike te službe traju po 3 godine. Može se produživati po najviše 3 puta, po 3, evo ja sam 3. puta, dakle 3. mandat ovdje guardijan. Inače, rođen sam 1957. godine, nedaleko odavde, od Banja Luke, 10 km iz župe koja se zove Parlovci, dakle otprilike 10 km sjeveroistočno odavde od Banja Luke. Dosta sam bio na nekim drugim službama, najprije kao mlad svećenik, kao mladomisti, to je bilo 78. godine, bio sam ovdje kapela ili župski vikar, kako se to sad naziva. Poslije toga od 88. do konca rata, do 10. mjeseca 95. bio sam u jednoj našoj župi Bihać, to je najzapadnija župa Bosne i Hercegovine, a i našega samostanskog područja, jer ova naša provincija ima 15 svojih samostana i te župe koje mi pokrivamo, koje mi držimo, su podijeljena na razna samostanska područja, pa jedno od tih samostanskih područja jest i Petrićevac, koji zaprema odavde od Banja Luke pa najzapadnijeg dijela do granice sa Hrvatskom. Poslije toga sam bio u Sanskom mostu od 1995. do 2003. Od 2003. do 2006. bio sam u svojoj rodnoj župi Barlovci. I eto, od 2006. sam ovdje župnik župe Petrićevac i guardijan samostana Petrićevac. Sada bih vas zamolio da naši gledatelji kažete kako, gdje sam ja danas gost, kako doći u vaš samostan gdje je malo iz na brdo i toko emisije ćemo još više saznati o samostanu i ovdje je bio i sveti papa Ivan II. I je vrlo lijepi dio Banja Luke i molim da nam kažete kako doći.
Pa, sad kad je već ova crkva izgrađena, prilično, dakle, mogli bismo reći u zadnjoj etapi svoje gradnje, vrlo je lako doći jer je to vidljivo. Ali evo kad se krene od graničnog prijelaza Gradiška, izađe se na autoput koji je dijelom sagrađen od Bosanske Gradiške do Banja Luke, zatim se ulazi na obilaznicu koja ide dalje prema jugu, prema Sarajevu, prema Jajcu i Sarajevu, i ima, dakle, iz pravca Gradiške ima prvi kružni tok na kojem piše Petrićevac i jednostavno se istog pravca skrene desno, nakon recimo 50 metara opet se skrene desno i tu je dakle, crkva i samostan na Petrićevcu. Kad se ide s druge strane, dakle iz pravca Jajce, Sarajeva, pravca Sarajeva Jajce, onda je to drugi kružni tok, jer prije toga ima jedan kružni tok, isto se skrene, dakle, naravno lijevo, jer kad je kružni tok, onda se ide u jednom smjeru i onda opet desno nakon 50 metara i vidi se crkva Svetog Ante Padovanskog, crkva sa dva tornja, da je još uvijek u izgradnji i tu je samostan odmah neposredno uz crkvu. To ste nam zelo lijepo razložili, tako da gledate ako žele da hodočasi ili da vide ovo crkvo i ovaj samostan, vjerujem da će lako pronaći. Gvardijan fra Ivo, zašto ste izabrali baš red Franjevca? A ne znam, to je vrlo teško, a i vrlo lagano pitanje. Naime, župa u kojoj sam ja rođen je župa koju su od pamtivijeka pastorizirali Franjevci. I jednostavno kao mlad dječak jedino sam se sa Franjevcima i susretao. Naravno, u toj našoj župi, dakle, podrijetlom su, ima i dijecezanskih svećenika, dakle, nije bi ni to bilo nepoznato, ali jednostavno nekako, eto, Franjevci su bili ti koji su s kojima sam od samoga početka bio u kontaktu, koji su mi predavali vjeronauku, koji su mi na neki način one prve zasade kršćanstva obsađivali i možda je to nekako bilo i normalno. Bogu hvala na tako. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vaš samostan na Petrićevcu, sve od historije do danas. Pa, vrlo je teško predstaviti u kratkim crtama povijest ovoga samostana, ali to ja ću se truditi da budem koliko je moguće razgovjetan i jasan. Dakle, ovo područje u kojem se mi sad nalazimo, pa i područje Banja Luke, prije dolaska Turaka, dakle prije dolaska Osmanlija, pa mogli bismo reći i čitavo područje Bosne i Hercegovine, bilo je prepuno franjevačkih samostana. Evo, na primjer, kad sam rekao ovo područje koje zaprema ovaj samostan Petrićevac, najmanje u predosmansko doba je bilo 5-6 franjevačkih samostana. Za neke se zna gdje su bili, dakle, barem su locirani, kasnije, dakle, gdje su bili, a za neke se zna samo po imenu da su postojali ti samostani. Zna se, recimo, da je bio neposredno ovdje u blizini jedan samostan koji se zvao Lijevče, ali se ne zna točno njegova lokacija. Isto se tako zna da je postojao samostan Kamengrad, to je kod Sanskoga mosta. Tu se zna otprilike gdje je bila lokacija, ali sad nema ništa od toga. Isto tako u području Bihaća bilo je mnogo franjevačkih samostana u Bosanskoj otoci, u Bijeloj stijeni pa i u samom Bihaću. I dolaskom Osmanlija svi su ti samostani porušeni, vjernici su protjerani, nestalo ih je, jer je nekako normalno gdje su bili samostani, gdje su bile crkve, da su bili vjernici, jer nisu samostani onako ni crkve postojali bez veze, nego su postojali kao što i danas postoje za određene vjernike. Prava nekakva povijest koja je zabilježena, jer ovo sve drugo je zabilježeno u raznim arhivima od kojih se neki mogu naći u Rimu, neki ne mogu, dakle iz izvješća raznih biskupa se to može reći, ali ono što je sigurno da su ovdje na ovome mjestu fratri prisutni preko 130 godina.
To je najprije bila župa, dakle, koji su fratri pastorizirali, jer pogotovo za vrijeme Osmanlija jedini svećenici katolički koji su ovdje bili prisutni bili su bosanski Franjevci. Javljalo se u nekim povijesnim etapama i u nekim krajima, recimo kod Duvna, takozvani popovi glagoljaši, to su bili, mogli bismo reći, dijecezanski svećenici, koji nisu dakle bili Franjevci, ali je gro dakle pastorala i gro eto pastorala u ovom području i u čitavoj Bosni su bili bosanski Franjevci, pa čak bili su i biskupi koji su dakle ne biskupi rezidencijalni, nego više kao titularni biskupi, ali sa ovlastima svi biskupa, takozvani apostolski administratori koje je Sveta Stolca imenovala, koji su bili tu prisutni iz reda Franjevaca i koji su obavljali sve čine koje obavljaju biskupi. Dakle, tek pred sam konac osmanske vladavine, a znamo da su ovdje u Bosni, pa tako i ovdje u Banja Luci, sve do 1878. godine, dakle do dolaska Austro-Ugarske, jer tada je Bosna prvo okupirana, a onda anektirana Austro-Ugarskoj, dakle, tek pred sam kraj te turske vladavine, recimo u drugoj polovini 19. stoljeća, nekako je za kršćane, za katolike, došlo nekako malo providnije vrijeme, pa se mogle graditi crkve, graditi samostani. Zanimljivo je, recimo, prije toga vremena, u čitavoj Bosni i Hercegovini, pastoral i prisustvo Franjevaca je bilo u tri samostana. To je bila Vojnica, Kreševo i Kraljeva Sutjeska. I recimo u ovom kraju su bili prisutni fratri iz Vojnice. Oni su jednostavno u Vojnici imali svoj samostan, a svećenici fratri su odlazili povremeno u ova područja, pa tako i ovdje gdje su pastorizirali. Bili su jedno određeno vrijeme, vrlo često su morali se kriti od tadašnje turske vlasti. Ima, ne znam da li vi znate, jedan pojam za frata koji se upotrebljava u Bosni, a to je ujak. A znate što znači ujak? To je materin brat. Dakle, jednostavno su se ljudi dosjetili, pa kad bi došli, obitavali su po kućama pouzdanih vjernika, kad bi došao neko nepoznat, onda su rekli ovo je ujak. Jer jednostavno ako prekli stric, onda moralo biti isto prezime, a kad kažu ujak, onda može biti ali i drugo prezime od materije, i tako je to išlo. Dakle, tek pred kraj turske vladavine ovdje počelo je i formiranje samostana, pa su nastali samostani u mnogim krajima, recimo u Vučoj Gori, u Livnu, u Jajcu, pa tako i ovaj samostan ovdje na Petrićevcu. Ovaj samostan, ako gledamo kao građevina, imao je nekako vrlo svoju buru povijest. On je nekoliko puta rušen i nekoliko puta ponovno građen na ovome mjestu koje je kupljeno od jednog turskog velikaša. Ovaj samostan, ovo područje, dakle ova lokacija se zove Dudić, jer je, vjerojatno su tu nekad uspijevali dudovi, pa je možda po tome i dobilo taj naziv. A onda, eto kažem, nekoliko puta je samostan rušen i ponovno pravljen. Do 1969. godine je postojao ovdje samostan sa onaj klasični samostan koji je izgrađen 1934. godine i crkva koja je imala dva tornja. Međutim, tad je bio zemljotres ovdje u Banja Luci i ta crkva i samostan su porušeni. Nakon toga je izgrađena nova crkva i novi samostan. Projektant te nove crkve i novog samostana bio je jedan slovenski arhitekta, Danilo First. On je kasnije poginuo, pa je dalje radove preuzeo njegov otac Janez First i ta je crkva i samostan, eto, bili su već izgrađeni, a onda pri samome koncu ovoga rata, to je bilo 95. godine, 7. svibnja, 7. maja,
je ova crkva i ovaj samostan minirani i do temelja su uglavnom crkva je porušena do temelja, odnosno nije baš do kraja porušena, ali se morala se ruševni uklon, dakle nije moglo se ništa iskoristiti za dalju izgradnju, a samostan je dobro devastiran i onda je tom prilikom jedan naš najstariji subrat, svećenik Alojzije Atlija je umro usred zlostavljanja, dakle nije ubijen, ne može se reći da je ubijen, ali umro usred te torture. I nakon toga fratri više ovdje nisu bili kroz naredne dvije godine prisutni. Jedan dio frata svećenika je otišao u biskupiju, to je u biskupski ordinarijat u Banja Luku. Drugi dio je otišao u Budža kod sestara kraljateljica Krvi Kristove. Međutim, već 97. godine, nakon dvije godine, samostan je rađeno sredstava da se samostan ponovno opravi. Svećenici su se ovdje vratili, ne samo oni koji su inače bili u tom samostanu, nego i oni koji su vodili ove okolne župe, jer su i te okolne župe uglavnom bile župne kuće, porušene negdje i crkve i tako. I već od 1997. frati su ponovno ovdje prisutni. Ovdje, rekli smo da je došao papa, već je sveti, jel tako? Ivan Pavao II. Tad je on bio sveti otac, ovo mjesto posjetio i mi smo nakon nekoliko godina, negdje oko 2007. godine, počeli ponovno izgradnju ove crkve ovdje koja je još uvijek u izgradnji. Evo mi se ovdje nalazimo u crkvi svetog Ante Padovanskog, to je župska i samostanska crkva koja je još uvijek u izgradnji. Naime, nakon što je 95. godine prethodna crkva porušena, prije otprilike 6 godina mi smo pristupili izgradnji ove župske i samostanske crkve. Njezin projektant je jedan sarajevski arhitekta Ivan Strauss. To je crkva sa dva tornja koja nas želi asocirati ili podsjetiti na onu crkvu od 1969. koja je porušena u zemljotresu. Ona je još uvijek u izgradnji. Uglavnom, grubi radovi su pri kraju. Ostalo je nam još da uredimo ovdje pod i da možemo ovu crkvu koristiti u punom njezinom kapacitetu. U sklopu ove crkve nalazi se ovdje i kapelica svetog Ivana Pavla II. Mi smo zamislili da ova kapelica nam služi za svakodnevnu liturgiju kad je okupljen manji broj vjernika i pogotovo u zimskom periodu da bismo mogli malo u kapelicu zagrijati i učiniti našim vjernicima koji su uglavnom starija populacija nekako pristupačno da mogu ovdje doći i moliti se Bogu. Jeste na meni svetog oca Ivana Pavla II. Kako se sjećate ove posjete kod vas u Banja Luki? Bio je blizu vašeg samostana na ovom travniku? Pa dobro, ja tad nisam ovdje bio, tad bio župnik u Sanskom mostu. Sigurno znam da su svi vjernici ovdje došli iz ovih okolnih župa, ali i iz čitave Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine. Mislim da je to bio jedan nesvakidašnji događaj, ne samo za vjernike ovdje, katolike u Banja Luci, nego mogli bismo reći općenito za sve stanovnike ovoga grada, pa i čitave Bosne i Hercegovine. Naravno, to je sigurno bilo jedno iznenađenje da se Sveti Otac uopće odlučio u onakvom zdravstvenom stanju, dakle je već bio, mogli bismo reći, bolestan, bio je starac kojemu sigurno nije bilo puno dohodanja. Ali se ipak odlučio doći ovdje kako bi ovom malom broju vjernika koji su ovdje preostali, jer da napomenemo jedne ilustracije radi, ova župa Petrićevac prije rata imala je 6.500 vjernika. Ovdje su nastale i druge župe kao župa Budžak, Marija Zvijezda, Motike, ali dakle ova župa imala kao župa 6.500 vjernika. Danas, a to je već 20 godina nakon rata, i dalje se broj vjernika smanjuje i imamo nepunih 400 vjernika. Dakle, to je sigurno taj događaj Svetoga Oca, dolazak Svetoga Oca, sigurno je jedan događaj koji je želio poručiti katolicima, vjernicima ovdje u Banja Luci i u čitavoj Bosni i Hercegovini, da je ovo
naša zemlja, da za nas ima nade i da mi na neki način prolazimo kroz jedan težak period, ali da je ako niko drugi Bog s nama. Ko sve vam pomaže pri pastoralnom radu u Šupi? Pa ovako, mi ovdje imamo ovaj samostan, a u samostanu borave svećenici kad završe, mogli bismo reći, svoj radni vijek, koji su već umirovljeni, koji su već u penziji, tako da imamo tu trojicu svećenika umirovljenika, koji naravno u skladu sa svojim mogućnostima pomažu, pogotovo u ispovjedanju pa i u slavljenju svetih misa. Ima još jedan svećenik sa mnom koji je ovdje kapelan, dakle ili župski vikar, a on isto dobro obnaša i službu vojnog kapelana. Naime, u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, kao i u većini drugih vojski svijeta, postoje i takozvane te vjerske službe, pa ovdje, recimo konkretno u Bosni i Hercegovini, budući da postoje tri naroda i tri vjere, onda postoje svećenici, odnosno postoje vjerski službenici za katolike, čak ima i biskup, vojni biskup koji je određen prvenstveno za raspoređivanje i vođenje pastorala u vojsci, također postoji i za pravoslavce i za muslimane. I imate i jednu knjigu Franjevačkog samostana Župe u Petričevcu, pa bih vas zamolio da koju riječ kažete i o ovoj knjigi. Pa evo, ova knjiga koja je ovdje pred nama, to je dakle jedna zbirka jednog simpozija koji je održan 16. i 17. rujna ili septembra 2005. godine, dakle prije 10 godina, a tu smo knjigu izdali u povodu 120. godine postojanja Franjevačkog samostana i 130 godina postojanja ove župe Petrićevac. Tu ima dakle mnoštvo povijesnih radova od samoga početka kršćanstva na ovim područjima za vrijeme Osmanlija do najnovijega doba. Knjiga ima preko 300-400 strani, oko 300 stranica, i što je najzanimljivije, možda u ovoj knjizi, pri samome koncu, imamo popis svih naših župljana, barem za one do kojih se moglo doći, koji su na razne načine poginuli u Drugom svjetskom ratu, od 1941. do 1945. godine. Ovdje je to načinjeno po naseljima, dakle koja su sastavni dio ove župe, pa recimo ima naselje Budžak, naselje Česma, Čivče i tako dalje, a ima isto tako i popis svih ovih naših vjernika koji su za vrijeme ovoga rata na različite načine poginuli. Naime, ovdje u ovome kraju nije konkretno bilo ratnih djelovanja, ali je bilo raznoraznih načina kako su ti ljudi ubijani, uglavnom po svojim kućama, dakle kao obični bespomoćni civili. Neki su naravno poginuli i u raznim vojnim postrojbama u kojima su u to vrijeme bili, ali eto tako, barem ova knjiga na neki način nastoji sačuvati imena tih ljudi. Pogotovo je zanimljivo ovih ljudi koji su poginuli za vrijeme Drugog svjetskog rata na razne načine. Dakle, ima to i koji su poginuli, ima koji su jednostavno nestali pa se za njih ne zna. Jer je bilo jedno vrijeme, i vi vjerojatno znate, od 45. pa do 90. godina, o takvim ljudima uopće se nije smjelo ni govoriti, a kamoli o njima pisati. Pa smo mi to na temelju ti nekih sjećanja, ti naši stari ljudi, jer jednostavno u našim knjigama, u maticama gdje se vode umrli, to nije zabilježeno, jer u maticama se bilježe imena onih kojima je vođen katolički kršćanski sprovod. Za one koji nisu na takav način pokopani, nema šta ni biti zabilježeno. Pa eto, mislim da je ta knjiga vrijedna, koja je i mnogim našim župljanima, od kojih je većina sad odselila, pomogla da se prisjete svojih predaka, pa čak nam se poneko javi, eto kaže, ovaj moj nije ubilježen, tako da je to jedan proces da se nadopunjavaju imena tih koji su u to vrijeme poginuli, nestali ili na neki drugi način istojena. To ste vrlo dobro napravili. Možda bi koju reč rekli, vaša župa je posvećena Svetom Antonu Padovanskom, pa bi možda koju reč kazali i možda kad imate koje veće slavlje.
Ovako, sveti Ante Padovanski je jedan, mogli bismo reći, od najpoznatijih svetaca katoličke crkve općenito. On je, znamo da je rođen u Portugalu, ali se zove Padovanski po gradu u kojem je proveo najveći dio svoga vremena i gdje je postao najpoznatiji. Ova naša župa i crkva je posvećena svetom Anti Padovanskome od svojih početaka, koliko se za to zna. I ovo nije samo svetište svetog Ante Padovanskog za ovu župu, nego za čitav ovaj banjalučki kraj. Tradicionalno, dan svetoga Ante je utorak. I mi ovdje svakog utorka, još čitavu godinu, imamo svetu misu, na koju dođe vjernika, zavisi od vremena i zavisi od toga koliko je ta svetkovina blizu svetka, koliko je taj dan blizu svetog Ante. Posebice imamo 13 utoraka svetome Anti pred samu njegovu svetkovinu, kada je broj vjernika daleko veći, pa onda na neki način nastavimo imati trodnevnicu u oči svetoga Ante i eto, mogli bismo reći, evo, po nekakvoj mojoj procjeni ove godine, da samu svetkovinu svetog Ante bismo imali 4 mise. Imamo 3 prije podne i jedna večernja za one koji rade. Prema nekakvim procjenama minimalnim barem je, na te 4 mise bilo prisutno preko 1000 vjernika, što je za ovaj naš ovdje kraj, za ove naše uvjete svakako jedna velika brojka. Osim toga, mi ovdje slavimo i svetog Antu Pustinjaka. Naime, 17. siječnja ili 17. januara jest blagdan ili svetkovina jednoga sveta, svetog Ante Opata ili svetog Ante Pustinjaka. To je svetac koji je živio u prvim stoljećima kršćanstva u Egiptu, negdje oko 250. godine, dakle u 3. i u 4. stoljeću, i on je začetnik monaštva. Dakle, svetac koji je bio u pustinji i tako dalje. I on je zaštitnik stočara, poljoprivrednika i ostalih djelatnosti povezanih sa zemljom. Ovaj kraj je nekad bio uglavnom izrazito stočarski poljoprivredni kraj i eto, jednostavno kod tih vjernika je nastalo i štovanje svetog Ante Pustinjaka. Danas znamo da je nekako sve manje i stočarstva i poljoprivrede, barem ovdje u ovom prigradskom i gradskom području, ali eto, svetkovina tog svetog Ante Pustinjaka je ostala kod ovih vjernika. Također, svake godine obilježavamo i godišnicu papinog dolaska ovdje na ovo mjesto. To je 22. lipnja, 22.6. dan kad je sveti otac Ivan Pavao II. Pohodio ovo mjesto. I tada bude biskupijska proslava ili biskupijski spomen dolaska svetoga oca, kad se ovisno o nekakvim prilikama okupi određeni broj vjernika. I sami Franjevci ste vrlo povezani sa ljudima, pomažaju vam i planjateljice Krvi Kristove i posle vaš Franjevac i pomaže i u biskupi, pa možda bi me dopunili. Pa eto, sestre planjateljice Predragocjene Krvi su u ovoj župi i u ovom samostanu prisutne, ne bih baš stao točno od koje godine, ali u svakom slučaju negdje 70. godina, dakle 1970. neke, pa su eto kroz čitavo ovo vrijeme ovdje prisutne. One naravno imaju jednu svoju posebnu karizmu, u kojoj je to, mislim da sad nećemo govoriti, to ću vam bolje reći koja je njihova karizma, ali dakle, one su isto tako uz ostalo uključene i u pastoralni rad, uključene su i u pomaganju potrebnima, a posebno, mogli bismo reći, ovdje je uključen i Caritas Banjalučke biskupije. Naime, mi smo nakon ovog rata uz nekakvu vrlo minimalnu nadoknadu dali Caritasu zemljište na kojem je napravljen dom za stare i nemoćne. Taj dom ima otprilike oko 100 i nešto stanara. Većina je tu katolika, ali on otvoren i za drugi. Pa eto, uz ostalo, mi se i duhovno skrbimo i za te stanare, odnosno ove koji borave u tome domu. Imamo za njih redovito
subotom poslije podne misu, ispovjed, pričest i ostalo što je potrebno. A mogli bismo reći, za razliku od nekih drugih krajeva, gdje postoje nekakve napetosti između diecezanskog klera i odnosno biskupa i kraljevaca, u nas to nije slučaj, hvala Bogu, mi od samih početaka nekako surađujemo. Ha, možda je više tome uzroka, evo kad je formirana Banjalučka biskupija, ona je također formirana, ono kad je došla Austro-Ugarska po uspostavu redovite hijerarhije, dvojica prvih biskupa bili su Franjevci, nakon toga su bili diecezanski biskupi koji su vrlo dobro surađivali s Franjevcima, pa pogotovo i sadašnji naš biskup Franjo, koji je, eto, rodom iz ove Župe, kao i kardinal Vinko Puljić, oni su rodom iz ove Župe, ovdje su kršteni. Tako da je ta suradnja između nas, dakle Franjevaca i diecezanskog klera, mogli bismo reći na nekakvoj normalnoj razini. Normalno je da to bude dobra suradnja i mi se trudimo i s jedne i s druge strane, dakle i sa njihove i s naše strane, da tu suradnju i to uvažavanje međusobno zadržimo i dalje. Ja bih gledatelje povabio na katolički web sajt RKC, gdje smo i imali posjetu kod biskupa doktora Franje Komarice, gostili smo i kardinala Vinka Puljića, i ima i neki samostani koje ste smo toko emisije napomenuli, pa smo ih posjetili, isto i klonateljice Krvi Kristove, pa vas gledatelji lijepo vabim da si pogledate koje pač interesira. Kako vi vidite Franjevačku mlađež u vašoj Župi? Pa eto, zahvaljujući onom svemu što smo govorili, što se dogodilo s ovom Župom u posljednjih, ajde recimo, 25 godina, mi nemamo nekog velikog broja mladih. Mogli bismo reći da imamo jednu petero mladih, ali mladi koji su stvarno aktivni. Možda je baš kod nas ono da nikad nekakva kvantiteta ne znači kvalitetu. Pa možda nekakav veliki broj, da možemo reći da imamo 50 hramaša, mi to ne možemo reći. Imamo jednu petoro mladi, ali koji su stvarno uvijek prisutni i uvijek nam pomažu kad god to mogu i kad god potreba. Pa resim imamo jednu djevojku koja redovito svira, dakle, na svetim misama i ostalim liturgijskim slavljima. Imamo nekoliko mladića koji su uvijek prisutni na svetim misama, koji nam pomažu, koji obilaze i starce i bolesne ako je to potrebno. Imamo isto tako, Banja Luka je jedan grad koji je eto, drugi grad po veličini u Bosni i Hercegovini, pa ovdje ima dosta i fakulteta, tako da ovdje dolaze i osobe katolici iz drugih mjesta, iz Srednje Bosne, ne znam ni ja, iz drugih krajeva, pa i oni se vrlo često, makar neformalno, ne možemo reći da je to nekakva formalna frama, ali se oni uključuju ovdje u naš pastoral, dolaze na misu i tako imamo kontakte s njima. Naravno, nije nekakav organizirani baš pastoral studenata, jer možda je to baš i nemoguće u ovakvim uvjetima, ali onako nekakav neformalni pastoral, nešto što možda tim osobama koje dođu ovdje studirati, možda i više znači da im previše pričaš, pomogneš im da nađu stan, ne znam, nije da nađu smještaj, da ovo, da ono, tako da na neki način možemo reći da je i to nekakva djelatnost kojom se mi bavimo. Bogu hvala. Možda bi nam predstavili najpoznatije Franjevce koji su radili u vašem samostanu? Pa dobro, ovdje je bilo kroz čitavu povijest, bilo je dosta Franjevaca koji su na određeni način ostavili pečat u svome radu i u svome djelovanju. Daleko bih nas to odvelo kad bismo sad sve njih nabrajali, a uvijek čovjek ovako kad nekoga nabraja, može se dogoditi da ispusti možda nekoga ko je zaslužniji, pa vrlo teško bilo nekakve stroge kriterije uzeti, pa reći koji su to Franjevci najzaslužniji i u kojoj vremenskoj etapi. Ja možda sam, evo, možda bih spomenuo
nešto iz ovoga rata. Na svim našim župama, a tih župa nije bilo malo, jer mi imamo 9 župa koje pripadaju ovom samostalskom području. Kroz čitavo vrijeme rata naši su bratri ostali na tim župama, dok nisu iz nekih fizičkih protjera. I mislim da svi oni na neki način zaslužuju podjednaku pažnju i da se za sve njih može reći da su puno učinili. Vjerojatno nisu mogli nešto učiniti epohalno, nisu mogli nešto posebno učiniti. Ali jednostavno u tim danima, u tom ratu, oni su to našem narodu, katolicima, bili jedino oko čega su se oni mogli okupljati i jedino nešto sigurno u kojima su oni vidjeli nekakav svoj spas i nekakvu svoju, eto, zvijezdu vodinju. Pa kažem, i ovi frate koji su ovdje bili, dok god nije samostan miniran, unatoč svim provokacijama, masu je toga bilo, bazane su i zonje, pucano je. Ili recimo u jednoj župi Trn. Kuća je 3 puta spaljivana, svećenik je ostajao, uvijek se vraćao, dok na kraju nije sve minirano, pa eto morao je otići. Ili u župi Barlovci, svećenik koji je već umro, pokojni, te kasnije smo doznali da je bio na razne načine zlostavljan, da mu je prijećeno, da ne znam ni ja šta je sve bilo, ali on je unatoč svemu tome ostao u toj župi. Pa mislim, eto da mi pomalo, premalo možda govorimo o ovome najnovijem vremenu, neka se više vraćamo na nekakvu daleku povijest koja je možda bila na svoj način teška, svako vrijeme na svoj način i teško i lagno. Nemaš ni idealnog vremena, ni idealnih ljudi, imaš ono što imaš. Ali mislim, u ovom vremenu koje je sigurno bilo teško, da su fratri odradili svoj posao onako kako treba, a mogli bismo reći poslije rata. U mnogim župama su oni bili prvi povratnici. Doći u jednu župu gdje nemaš nikakvih gotovo uvjeta, gdje je kuća poluporušena, ne znam, nije okupljati tu zajednicu. Mislim da je to tijelo o kojem se vrlo malo priča, a koje je sigurno zaslužilo da se o njemu bar kaže da je postojalo. Drago mi je da ste to kazali. Zašto su Franjevci tako bliski ljudima? A teško je to reći, znate, zašto je voda mokra? To je jednostavno možda u nekakvom, kroz čitavu povijest, evo, kad gledamo barem povijest u Bosni i Hercegovini, Franjevci su uvijek bili među tim ljudima, bili su prisutni, jednostavno nekako se razvio taj jedan osjećaj i ja mislim da Franjevci, barem u Bosni, ne može biti drugčiji nego biti bližan narodu. Sve drugo bilo izdaja našeg franjevačkog identiteta. Kako je se pa uspomene na posjeto svetog pape Franjeva Sarajeva? Pa eto, to je još ovako friško, mogli bismo reći. Mislim da je papa Franjo, prvo on je redovnik, i da je i iz jedne siromašne zemlje, relativno siromašne. I mislim da je njegov sam izbor jedna posebna poruka katoličkoj crkvi i vjernicima. A mislim i ono sve ono što on čini, da također daje jednu težinu. Pa neću možda puno pogriješiti ako kažem da i papa Franjo ima u sebi puno duha bosanskih Franjevaca, da i on postaje na neki način prema onim najmanjima, najsiromašnijima, toliko blizak. Pa čak kad gledamo i njegovu posjetu, koje je on države do sad posjetio? Nijednu od onih visoko razvijenih i industrializiranih i civiliziranih, nego mogli bismo reći da je posjetio države sa samoga ruba ljudskog društva. Evo, meni pada na pamet, ovdje u ovom našem području posjetio je Albaniju, Bosnu i Hercegovinu. Nećemo reći sad da je Bosna i Hercegovina baš kak ne treba, ali mislim da je sa svojim problemima, sa svojim poteškoćama, sa svime, zemlja koja ima svojih problema, ali koja te svoje probleme nastoji rješavati. Evo, nijedna od ovih zemalja u regionu, neću sad Latinsku Ameriku, to je druga pjesma, ali
recimo, posjetio je one zemlje gdje su katolici manjina. Nije, recimo, posjetio, ne znam, ni ovdje gdje su katolici 80%, 90%, nego gdje su 20, 10 ili 5%. Dakle, i tu on, ali to je jedna poruka, dakle, to da kvaliteta ne mora gotovo ništa značiti. Naravno, da ona znači nešto, ali ona nije presudna u tome kako će netko živjeti svoju vjeru, jer možda je nekad lakše u nekakvom katoličkom ozračju živjeti svoju vjeru nego u nekakvom ozračju koje to nije. A s druge strane, opet pitanje je li to tako. Ja sam imao jedan slučaj, a ako smijem biti ovako direktan, ovdje u ovoj župi jedna je osoba bila i otišla je u Hrvatsku. Hrvatska je to barem nominalno, ajde smo 80% katolička, je li tako? Otišla je u grad gdje je također tu negdje veliki procenat katolika. I slučajno sam ja u tom mjestu imao jednu misu i najavio sam se da je dođi, to bila i ona i tako ta osoba. I sad ja pitam, rekao, kad si zadnji put bila na misi? Kaže, to je negdje peti, šesti mjesec. Kaže, bila sam kod vas prošle godine u devetom mjesecu. Dakle, ne mora to znači ako je netko u nekakvom totalno katoličkom ambijentu da će biti katolik. A s druge strane, ne znači ako je netko u nekakvom ambijentu gdje nema nekakvog katoličkog duha da neće biti, možda će biti veći katolik neko. Možda je upravo to i Papa Franjo želi poručiti. Drago mi je da ste kazali ovo svjedočanstvo. Kako vidite obitelj u vašoj župi? Pa dobro, mi znamo šta je obitelj po onoj strogoj definiciji, jel da? Roditelji, djeca u najmanjem slučaju. Mi imamo vrlo malo obitelji koje bismo mogli reći da su to obitelji. Dakle, uglavnom su to nepotpune obitelji. I uglavnom su to obitelji u kojima su uglavnom prisutne starije osobe, ali oni su sigurno ti koji zaslužuju svoju pažnju. Mi ovdje također imamo puno i obitelji mješovitih, dakle, gdje je jedna od strana druge vjere, uglavnom pravoslavne vjere. Pa mislim, u odnosu u kakvim uvjetima te naše obitelji žive, da one nastoje činiti ono što je njihova dužnost. Mislim da još nema, barem u ovom našem području, onih tradicionalnih zapadnoevropskih natruha koje su pogubne po obitelj, ne samo kršćanske, nego općenito po obitelj. Mislim da ovdje još uvijek jedan onaj prirodni moral i prirodni način života je daleko prisutniji nego u mnogim drugim područjima. Naravno, obitelji ovdje imaju svojih problema koje su uglavnom egzistencijalne naravi. Recimo, imamo nezaposlene, imamo nešto mladi koji završe fakultet pa ne rade. To je sad njima problem s kojima se oni vrlo teško nose. Imamo pojavu, nažalost, odlaska tih mlađih obitelji i mlađih osoba odavde, jer jednostavno nemaju posla, a evo, barem ovdje, katolici su ovdje većinom Hrvati, mislim, 90% ima nešto, naravno, i drugih nacija. I svi, mi uglavnom imamo te hrvatske putovnice, imamo dovoljno državljanstvo, a ovo sad stupanje Hrvatske u Evropsku uniju, evo sad gledamo od 1.7. su mnoge države i dozvolile da se mogu Hrvati zapošljavati bez nekakvih posebnih procedura. Svi oni, dakle, koji imaju hrvatske putovnice i imaju uvjete, tražite vjerojatno negdje mjesta da se zaposle. Ali to je problem ne samo Hrvata, nego općenito stanovnika ovog područja. Šta vam kao svećeniku znati sveti Ante Padovanski? Pa sveti Ante Padovanski je svetac čitavog svijeta i sigurno da je to jedan svetac koji je, ako tako smijem reći, najpopularniji u čitavom svijetu. Eto, naša crkva ovdje je posvećena tome svecu
I zanimljivo je da ovdje na Svetog Antu časte ne samo katolici, nego ovdje vrlo često dolaze i pravoslavci, brate, koji se utječu Svetom Anti u svojim potrebama, u svojim poteškoćama, jer znamo da je Sveti Anto svetac profesor katoličke, dakle nije on iz onih prvih kršćanskih vremena kad su bili zajednički sveci katolika i pravoslavaca, ali i pravoslavci, pa čak, što je zanimljivo, ima i ovih dosta ljudi sa samoga ruba vjere, koji hajde, i vjeruje i ne vjeruje, ali ipak Sveti Anto je njemu na neki način nešto što mu dade priliku da dođe u crkvu, pa čak i da se ispovjedi i da primi sakramente. I mislim da ta uloga Svetoga Ante u životu, dakle, kršćana, pa i oni koji su nekako na rubu, ima veliko značenje. Drži da ljudi časta i mole i vole da im je bliski Sveti Franjo? Pa dobro, nekako, zanimljivo je to, ali eto, Sveti Franjo je osnivač Franjevačkog reda, ali se on na neki način, pod navodnicima smije to reći, nije afirmirao kao nekakav svetac koji je toliko, bar u ovim našim, evo na primjer, u Bosni i Hercegovini postoje, koliko je meni poznato, 3 ili 4 crkve koje su posvećene Svetom Franju. Ima nekoliko kapelica, evo recimo i u Odužupi Barlu, ima jedna kapelica, ima jedna crkva, zavidljivo je u Mahovljanima, ali to su bili Italijani koji su prije bili posvećeni Svetome Franjima, ovdje u Vrbanjcima, onda dalje ima Kuliva i tako dalje, ali dakle, daleko manje crkava i kapelica ima koje su posvećene Svetom Franju nego što su posvećene Svetom Anti. Evo recimo, ti u Bosni ne možeš naći crkve ili kapelice gdje nema nešto od Svetog Ante, ili slika, ili kip, ili bilo nešto. A ne znam, vjerojatno, teško je to sad, to možda iziskivalo jednu veliku studiju, zašto je to tako? A ja mislim da nisam jasnočan za to. Što znači katoliku vjera, posjeta, sveta misa, molitva, krunice? Pa dobro, mislim da mi još ovdje uvijek imamo ono tradicionalno vjerovanje. Dakle, možda je to bi razlog što je tu stariji svijet, pa se još uvijek držimo onih naših starih molitava. Recimo mi ovdje imamo u našoj župi jedan običaj u proljeće, blagoslov polja. To je dakle jedan vjerski obred koji je postao još iz vremena kad se uglavnom ljudi bavili poljoprivredom i onaj svećenik u pojedinim mjestima dolazio i blagoslivljao za pojedina naselja, dakle, da Bog dade svoj blagoslov za polja, njive, vinograde i ostalo, ali naravno to je blagoslov cjelokupnog ljudskog rada. Što se tiče ovdje, spomenuli ste krunica, mi ovdje imamo svake, kroz mjesec svibanj i kroz mjesec listopad, dakle, to su posebna 2 mjeseca koja su posvećena Gospi, 5. i 10. mjesec, imamo dakle, svibanjsku i listopadsku pobožnost sa krunicom i sa ostalim molitvama koje su predviđene. I možemo reći, s obzirom na malen broj vjernika, da se ljudi prilično odazivaju i da dolaze. A možda je, kao i svagdje, malo nekako ovdje kod nas, recimo ta obiteljska molitva u vrlo, vrlo lošoj situaciji, gotovo da je i nema, jer znamo moderni način života, moderna sredstva komunikacije, to onemogućavaju, ali eto, barem dolazak na misu i obavljanje ovih liturgijskih slavljanja jest nešto što čime bismo, eto, s obzirom na uvjete, trebali biti zadovoljni. Možda bi na kraju kazali koju riječ o vašem provincijalu, fra Loru Gavranu, i o vašoj provinciji Bosni i Srbiji, i možda koju riječ o vašem biskupu, dr. Franjo Komarice, koji je uvijek kroz svoj narod. Pa dobro, naša provincija Bosna Srebrena je starodrevna provincija koja je nastala. To je najstarija provincija ovdje u ovom čitavom području, pa evo čak i
sve provincije su na neki način u okruženju, eto, dijete te provincije, dakle, ta je provincija dijeljena toliko puta na određene provincije druge, uslijed uglavnom političkih uvjeta. A eto sad što se tiče te naše provincije u novije vrijeme, ajde, mogli bismo reći u zadnjih stoljeće i pol, ona uglavnom zaprema područje Bosne, jer ima i hercegovačka provincija koja pokriva Hercegovinu. Osim toga, mi imamo dosta naših svećenika koji su u inozemstvu. Sad je to inozemstvo postalo odmah preko Save, ali ako gledamo ono originalno inozemstvo, imamo dosta svećenika koji rade s našim radnicima u zapadnoj Europi, u hrvatskim katoličkim misijama, a također i na njemačkim župama. Imamo nekoliko svećenika u Austriji, u Burgenlandu, dakle u Gradišću. Imamo također svoj samostan u Beogradu, to je već odavno, u Đakovici, na Kosovu, i od ovoga rata imamo svoj samostan u Zagrebu. To je bilo prije na podsusedu, a sad je u Sesvetskoj Sopnici. Imamo također i nekoliko župa u Hrvatskoj u kojima su odselili ovi naši ljudi, pa ih pastoriziramo. Već od prije rata imamo u Okučanima i Bogićevićima, to su dvije župe koje su nekad pripadale Zagrebačkoj biskupiji, sad pripadaju Požeškoj. Naši su svećenici tu prisutni i ima u Sisačkoj biskupiji Vojnić i Vrginmost, gdje u dogovoru sa sisačkim biskupom mi smo preuzeli te župe na neodređeno vrijeme. Dokle će to biti, kako će biti, ne bismo to mogli reći. Eto, naš provincijal je trenutno Lovro Gavran, a dogodne imamo pili kapitol u našoj provinciji, pa ćemo vidjeti tko će dalje biti. Što se tiče biskupa Gomarice, vi ste eto već vjerojatno nešto s njim razgovarali. Mislim da je jedna stvar upečatljiva kod njega, da on nastoji i trudi se na sve moguće načine oko povratka naših iseljenih katolika. On je čitao vrijeme tu bio prisutan u Banovuci, mnogo toga doživljavao. Međutim, taj naš povratak nekako ne ide onim tempom kojim bismo mi željeli. Ali sve u Božim rukama, povidit ćemo kako će to sve ispasti. To ste najljepše kazali. Što bi preporučili na srce našim gledateljima na kraju ove vrlo zanimljive emisije? Pa, mislim da bi bilo dobro da vaši gledatelji barem znaju da i ovdje u Bosni ima katolika, u kojem je broju to, možda to nije toliko važno, da je crkva ovdje u Bosni i u ovom banjalučkom kraju živa od makar 7. 8. stoljeća, da je prošla kroz razne svoje kalvarije, ali da još uvijek postoji i da je Bog vodio njim putem koji Bog želi. Ja vjerujem da ćemo biti u duhu molitve povezani i ako će gledatelji dolaziti na hodočašće, da ako posjete ovaj samostan, crkvu i Petričevac, da imaju nešto da vide. Ja bih se vam zahvalio za razgovor, za prijem. U životu vam želim obilje Božje blagoslova i neka budete još bliski ovim ljudima na ovim prostorijom. A završio bih sa riječima, neka vam dobri Bog naplati na nego za sve dobro, ako Bog da. Hvala i vama. Poslovili se budemo sa Petričevca iz ovog vrlog lijepog kraja nad Banja Luku. Sa hvala Nisac i Marija do sljedećeg emisije u kojoj ćemo biti isto kod Franjaca.